sporazumnim raskidom ugovora. U tom zahtjevu definirao je datum 17.12. kao za njega poželjni datum s kojim bismo ugovor raskinuli. Podsjetit ću vas da je gospodin Vanđelić kao ravnatelj fonda izabran na javnom natječaju. Odluku o njegovom izboru donijelo je upravno vijeće koje ga i može razriješiti. Ja sam tokom kasnog poslijepodneva jučer sa kolegom Vanđelićem obavio razgovor. On je u tom kratkom razgovoru, a i ponovio je danas na tiskovnoj konferenciji, iznio razloge zbog čega predlaže takav slijed događaja. Moj prijedlog prema njemu i još uvijek vrijedi, on je obećao da će o tome razmisliti, da ako već želi napustiti mjesto ravnatelja fonda tokom 12. mjeseca, da odradi cijeli puni 12. mjesec, da raskid ugovora napravimo sa 31. i 12. a da mi da priliku da u međuvremenu, a natječaj je u tijeku, ako bude adekvatnih i kvalitetnih kandidata, odaberemo njegovog, odnosno zamjenika ravnatelja, a na istoj sjednici na kojoj ćemo donijeti ili donositi odluku o razrješenju, siguran sam da ćemo imati i odluku o raspisu natječaja za novog ravnatelja. Velika količina podnesenih zahtjeva. Nakon toga sporno je bilo generiranje odluka. Nakon izmjene zakona, nakon evo, u tijeku izmjena programa mjera, nakon donošenja pravilnika kojim ćemo pragove jednostavne nabave podići na daleko, daleko veće iznose, skratiti procedure i žalbene rokove, otvorila se perspektiva generiranja većeg broja odluka. Dakle, te su odluke u proteklih dva tjedna se počele događati i one su ili se šalju i u Središnji državni ured i u fond, provode se postupci nabave i u stvari sada započinje onaj pravi posao. Ja vas konkretno pitam, dakle, je li on, odlazi li on s mjesta, čelnog mjesta fonda kao osoba koja je obavila ono što je trebala obaviti ili odlazi kao osoba koja nije dovršila svoj posao, prema vašem mišljenju? Dakle, on odlazi temeljem svog zahtjeva. Ja nisam imao nikakvu namjeru, niti mi je želja nagovarati ga za taj posao. Budući ravnatelj fonda mora imati ipak malo više žara na tom mjestu, u tom poslu i imati samo i isključivo namjeru voditi fond. Čime se kolega Vanđelić želi u budućnosti baviti, to prepuštam njemu. Dakle, napomenut ću još jedan. Tek sada, i za fond, i za Središnji državni ured, postoji ili dolazi moment onog pravog posla, dakle sve te odluke koje su se počele generirati i događati moraju se pretvoriti u konkretne ugovore. Izvođači taj posao na terenu moraju izvesti, nadzor verificirati i prekontrolirati i u konačnici mi to sve skupa platiti. Jel vam žao?